Jesu li domaće vlasti usuglasile reformsku agendu i spasile 70 milijuna eura iz plana rasta za Zapadni Balkan ili ćemo pred Europsku komisiju sa zakašnjelim, a ipak nepotpunim dokumentom? Plan rasta i europske integracije tema su Dnevnika 3. Gost Josip Brkić, zamjenik ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Rekonstruirana vlada Crne Gore. Bošnjačka stranka dobila 6 pozicija. Svoje mjesto našle i proruske stranke. 20 godina od obnove Starog mosta. Iz Mostara poslane poruke mira i suradnje. Gost Dnevnika Salem Marić, predsjednik Gradskog vijeća Mostar i organizacijskog odbora 20. obljetnice. Kimberly Chittle, šefica američke tajne službe, podnijela ostavku. Razlog kritike zbog sigurnosnih propusta u pokušaju atentata na Donalda Trumpa. Dobroveče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Na današnji dan prije 20 godina obnovljen je Mostarski stari most, svjetski spomenik mira i simbol zajedništva, UNESCO-va svjetska, kulturno-povijesna, ali i graditeljska baština. U povodu velikog jubileja u Mostaru danas brojna zbivanja. Prije 15 minuta počeo je glazbeni program, a uoči koncerta Harima Teharija dodijeljene su i zahvalnice grada Mostara svima onima koji su uvelike pomogli u obnovi Starog mosta. Zahvalnice su dobili UNESCO, Svjetska banka, Europska unija u Bosni i Hercegovini, Kraljevina Nizozemska, Republika Italija, Republika Turska te Republika Francuska. Cijelom događaju proslave ovog jubileja nazočile su brojne visoke zvanice domaće i međunarodne političke scene. Ovaj drevni most, simbol otpora, jedinstva i nade, ima posebno mjesto u srcima stanovnika Mostara, a i šire. A vaša posvećenost očuvanju povijesnog i kulturnog nasljeđa Mostara je za svaku pohvalu. Izgrađen u 16. stoljeću od strane Sulejmana Veličanstvenog, ovaj most ne samo da prelazi nemirne vode Neretve, već također tka veze između naroda i zajednica, između vjera i kultura. O konferenciji Dijalog za budućnost, koju je u Mostaru organiziralo Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, ali i političkim porukama poslanim s ove konferencije, ćemo nešto kasnije u dnevniku. U nastavku o gorućem političkom pitanju. Plan rasta za Zapadni Balkan. U tijeku je intenzivno pregovaranje i usuglašavanje. Agenda zaustavljena na 98%. Detalji iza zatvorenih vrata. Posljednje informacije potvrđuju nepromjenjive i suprotne stavove. Republika Srpska nije spremna odreći se entitetskog glasovanja niti pristati na imenovanje sudaca Ustavni sud Bosne i Hercegovine, čak i kada je cijena 2 milijarde maraka. A između redova čini se poruka kako je konačno usuglašen jedinstveni broj za hitne pozive 112. Plan rasta, posljednja prilika za Bosnu i Hercegovinu. Drugi dan zaredom radna grupa zasjeda, pregovara, usaglašava. U završnoj fazi, ali bez naznaka kraja. Unutar državne koalicije telefoni užareni. Stalno, evo, dok smo ovdje trebali, stalno na mobitel dolaze poruke jer je se online vrše dogovori, utezanje. Pa ipak dogovor, barem djelimično, sudeći prema izjavi predsjedavajuće vijeće ministara BiH, imaju jednu reformu manje. Od preostale tri radna grupa usaglasila je onu najlakšu, jedinstveni broj za hitne pozive. Preostala su dva reformska koraka koja još nisu usvojena, iako smo na tehničkoj razini postigli dogovor o njihovom sadržaju. Jedan se tiče mjere u vezi s Ustavnim sudom, a drugi na način odlučivanja u konkurencijskom vijeću i vijeću za državnu pomoć. Jedna po jedna reforma, svaka na guranje agendu je ispunila do 98%. Lideri iz federacije očekuju da će uhvatiti posljednji voz ka planu rasta. Iz RS-a jasan odgovor, iznad 98% ipak neće moći. Razgovarao sam s predsjedavajućom Krišić, ona nam je rekla da su u završnoj fazi neka moguća rješenja u kojima bi Europska unija to smatrala prihvatljivim kako bismo zadržali pravo da povučemo sredstva i ovu prvu tranšu. Mislim da ćemo uspjeti to i predstavnici Europske unije su spremni da pozitivno odgovore. Ne možemo mi davati naše političke, da ne kažem, principe ili stavove za taj novac. Nema tog novca koji bi oni mogli da dobiju takve stvari, kapitalne stvari, transformacije u BiH. To neće se desiti.
bar neće se desiti dok ova ekipa stoji i rukovodi Republikom Srpskom. Zato entitetski sistem glasanja, odnosno pravo veta, teže je i vrednije i od miliona, pa čak i milijardi maraka, iako je traženo ukidanje odlučivanja po uobičajenoj proceduri samo za dodjelu pomoći iz državnih sredstava, Dodik ne želi riskirati. Ako to uradite na jednom mjestu, onda se postavlja pitanje zašto nećete i na drugom mjestu, ali tako? Pa bi se došlo u sljedećem paketu tih reformi do toga da se ukine to glasanje koje Republika Srpska je omogućava da štiti svoje interese i u samom parlamentu. U parlamentu u ovom trenutku 42 poslanika, 24 su Bošnjaci, a većina u parlamentu je 22. Da nema mehanizma u kome mora da bude unutra 5 za ili 10 protiv, Republika Srpska je bila apsolutna manjina. Jasno je da Dodik taj sistem s dobitnom kombinacijom neće mijenjati. Dakle, do plana rasta Bosnu i Hercegovinu dijele još samo dvije reforme. Malo, ali u BH okolnostima to je ipak previše. Dok radna grupa finalizira, čvrsti stavovi iz RS-a nameću zaključak prije zvaničnog saopćenja. Može li reformska agenda sa zakašnjenjem u Evropsku uniju nepotpuna? O planu rasta, europskim integracijama, reformama ćemo i u nastavku dnevnika. Uživo u našem mostarskom studiju Josip Brkić, zamjenik ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Dobroveče i hvala što govorite za federalnu televiziju. Dobrovečer vama i našim gledateljima. Evo, već dva dana radna grupa pokušava usuglasiti nacrt reformske agende za plan rasta za Zapadni Balkan. Imate li informaciju, je li išta dogovoreno? Neke posljednje informacije kažu da se još čeka potvrda agende iz 4 kantona i Brčko distrikta. Nemam bitno drugačije informacije od ovih koji ste vi upravo prezentirali. To su one koje ja imam i isto tako, ono što ja znam jeste da je svega dva reformska poteza ili dvije reforme su ostale neusuglašene. Sada treba taj vrlo tehnički dokument koji je oko 170 stranica dodatno isfiltrirati, pročistiti kako bi radna skupina za plan rasta ga mogla usvojiti i proslijediti za Brisel. Možemo li onda potvrditi za naše gledatelje da je usuglašen barem ovaj jedan dio koji je do sada bio neusuglašen, a tiče se poziva zajedničkog broja za hitne slučajeve, odnosno broja 112 koji je zastupljen u cijeloj Europskoj uniji? Razumijevajući vašu potrebu da imate ekskluzivnu ili vijest ili informaciju za sve one koje prate ovaj naš program, ništa nije dogovoreno dok do konca sve nije dogovoreno, ali postoji, kao što rekoh, jako dobra i pozitivna volja da se ide u pravcu da se u Brisel pošalje dokument koji bi jasno izdefinirao samo dva reformska poteza koja nisu u konačnici usklađena sa onim što se traži od strane Europske komisije prema Bosni i Hercegovini. Ali nije Bosna i Hercegovina i jedina zemlja koja još nije dovršila taj posao sa prostora jugoistoka Europe. Danas ovdje u Mostaru drugim povodom bila je draga kolegica državna tajnica iz Ministarstva vanjskih poslova Sjeverne Makedonije, koja je isto tako u završnoj fazi usuglašavanja svoga plana rasta. Dakle, mislite da će europske institucije prihvatiti ovaj dokument ako on u konačnici i ne bude 100% usuglašen, jer je evidentno da oko ova dva pitanja vladajuća koalicija neće postići saglasnost? Vidjeli ste dakle kakvi su stavovi pojedinih političkih dužnosnika u Bosni i Hercegovini po tom pitanju. Šta će Europska komisija na to odgovoriti, kako će odgovoriti u ovom trenutku, uistinu ne mogu prognozirati i nezahvalno je prognozirati kakav bi bio njihov stav. Meni je osobno žao, dakle, i to mogu reći i da Ured predsjedateljice Vijeća ministara gospođe Krišto, kao i sam koordinator radne skupine za plan rasta, direktor Direkcije za ekonomsko planiranje, su uložili veliki trud da dođemo do kompromisa i da imamo plan reformi koji bi Europska komisija odobrila kako bi se omogućila prva u nizu tranši koja treba doći za Bosnu i Hercegovinu.
poprilično je nezahvalno, razumijem iz vaše pozicije, govoriti o tome, ali evo možemo li barem imenovati ko će biti krivci ukoliko Bosna i Hercegovina propusti i ne dobije tu prvu tranšu od 70 milijuna eura i možemo li onda uopće očekivati bilo koju narednu tranšu ako ne dobijemo ovu prvu? Bosna i Hercegovina neće izgubiti svoju prvu tranšu, nego će, ona se uvjetuje samo da će dobiti onda kada se usuglasi plan rasta. Dakle, mi imamo period od godinu dana kada onda ta sredstva postaju operativna, uvjetno rečeno, nekoj drugoj državi sa područja jugoistoka Europe. O krivnji u ovom trenutku uistinu ne bih govorio, jer kao što rekoh, postoji dobra volja da ovo što je moguće da se dogovori, proslijedimo u Brisel, a naše kolege iz Europske komisije razumiju i znaju kakva je politička situacija u Bosni i Hercegovini i evo moje osobno očekivanje je da se dotaknem i vašeg pitanja i da Europska komisija prihvati i da imamo usuglašen plan rasta sa ovim što je usuglašeno i u Bosni i Hercegovini. Da malo još to razjasnimo našim gledateljima. Prošloga tjedna kada je usvajen državni proračun, iz oporbe su bile poprilično glasne kritike da vlast u globalnom fiskalnom okviru nije ni planirala sredstva iz plana rasta, pa da to samim time znači da mi ništa od tog novca nećemo dobiti. Ima li mjesta takvim kritikama? Ja ne razumijem, dakle, na čemu se temelji takav stav i takva kritika. Novac koji dolazi od strane Europske komisije, on dolazi prema vrlo jasno definiranim uvjetima. Ti uvjeti su u kontekstu, kao što rekao, usvajanja dokumenta plana rasta. Jedan dio ide u proračunsku potporu, drugi dio ide za projekte koji su usuglašeni, tako da ja uistinu ne vidim prostora takvoj kritici. Ukoliko dobro shvatam, svaka naredna tranša iz plana rasta bit će uvjetovana donošenjem nekih zakona i provođenjem određenih reformi. Ako je bilo ovoliko teško usuglasiti nacrt reformske agende, možemo li očekivati da će naredni koraci biti još teži? Što se tiče reformske agende, ona uistinu traži veliki posao u kontekstu reformi koje treba provesti u Bosni i Hercegovini. Evo, vidjeli ste, dakle, da zadire i neka duboko razdjeljujuća politička pitanja u Bosni i Hercegovini. Neće biti lako, neće biti jednostavno. Ali ovaj sastav vijeća ministara je pokazao i dokazao da u vremenu proteklom, gdje ima volje, ima i načina, očekujem, dakle, da će se razumjeti šta je to što je pred nama i da se jednostavno takve šanse jako rijetko pružaju ne samo Bosni i Hercegovini, nego svim zemljama koje žele pristupiti Europskoj uniji. Na koncu konca odluka je naša. Ja vjerujem da ćemo usvajati reforme kako bismo ispunili taj zajednički vanjsko-politički cilj, a to je punopravno članstvo u Europskoj uniji. Da, kada već govorimo o članstvu u Europskoj uniji, 21. ožujka kada je Europsko vijeće donijelo odluku da otvori pregovore sa Bosnom i Hercegovinom, jasno je naznačeno da bi otpočeli zvanično pregovori, moramo donijeti još neka četiri zakona, ako se ne varam, Zakon o sudu, VSTV-u, kontroli granica i zaštiti osobnih podataka. U posljednje vrijeme nije se mnogo radilo na tome. Možemo li očekivati neke iskorake na tom polju? Jako ste dobro rekli, dakle, za onaj tehnički dio otvaranja pregovora, odnosno organizaciju prve međuvladine konferencije, Intergovernmental Conference, postoje uvjeti donošenja ovih zakona. To je vrlo jasno definirano i vrlo jasno rečeno svim sudionicima u procesu. Ja vjerujem da, kao što rekoh, kako su se do sada razgovarali i dogovarali zakoni i donosili u većini vijeća ministara i u parlamentarnoj većini parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, da ćemo tijekom mađarskog predsjedanja, što je druga polovina ove godine Europskom unijom, stvoriti uvjete da imamo i međuvladinu konferenciju. S druge strane, uvjet za međuvladinu konferenciju je da je i Europska unija osvoji pregovarački okvir za Bosnu i Hercegovinu, a to Europska komisija predlaže zemljama članicama Europskom vijeću
koje treba usvojiti. Tako da postoji par uvjeta kako sa jedne, tako i sa druge strane da dođe do međuvladine konferencije i tog datuma od počinjenja pregovora između Bosne i Hercegovine i Europske unije. Jasno je da nije samo do nas, ali evo ako pogledamo situaciju da je sa prošle sjednice Vijeća ministara upravo skinut Zakon o zaštiti osobnih podataka, pa da nam idu godišnji odmori pa lokalni izbori, je li zaista realno očekivati da prva međuvladina konferencija bude nekad na jesen? Svaki atom svoje energije usmjeravam upravo u tome pravcu da i unutar Bosne i Hercegovine, a i u Europskoj uniji se stvore preduvjeti da imamo prvu međuvladnu konferenciju do konca godine. Vjerujem dakle kako su i do sada donošeni zakoni kako na razini Vijeća ministara i parlamentarne skupštine, tako da će i ovaj koji ste spomenuli, a i ostali ugledati svjetlo dana i da ćemo do konca ove godine imati prvu međuvladinu konferenciju. Zakon o sudu nekako je najveći kamen spoticanja na tom europskom putu. Ima li kakvih novosti? Je li postignuta neka suglasnost? Znam da nije to iz vašeg resora niti vaših nadležnosti, ali evo imate li informaciju. Je li postignuta određena razina suglasnosti ili napretka kada je riječ o tom zakonu? Što se tiče Zakona o sudu Bosne i Hercegovine, koliko je meni poznato, jedino sporno pitanje je pitanje sjedišta apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine. Ja znam da ministar Bunoza zajedno sa svojim suradnicima i kolegama, ministrima pravde iz entiteta radi na tome da se nađe rješenje. Ja uistinu vjerujem da će to pitanje koje je po meni više tehničko i dodatno ispolitizirano isto tako biti riješeno vrlo skoro, tako da ćemo imati apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine na izdvojenoj lokaciji od pozicije gdje je sada sud Bosne i Hercegovine. Ursula von der Leyen ponovno je izabrana za predsjednicu Europske komisije. Šta će to konkretno značiti za Bosnu i Hercegovinu i za naš europski put? Što se mene osobno tiče, to je jako dobra i pozitivna vijest. Imamo osobu koja će u kontinuitetu i kroz tu institucionalnu memoriju odnosa spram Bosne i Hercegovine i cijelog jugoistoka Europe nastaviti raditi. To je osoba koja vjeruje u proširenje, koja je radio na proširenju unutar Europske komisije, pogotovo ovog drugog dijela mandata, odnosno onda kada su se dogodio nastavak ruske agresije na Ukrajinu i to uopće pitanje zatvaranja procesa proširenja Europske unije i geopolitičkog pozicioniranja Europske unije kada je postalo sve važnija i bitnija tema. Od predsjednice von der Leyen očekujem da se ovaj proces dinamizira i da jednostavno kako u kontekstu pomoći zemljama kandidatima za punopravno članstvo u Europskoj uniji, tako da i unutar Europske unije se otvore teme koje su potrebne kako bi se apsorpcijski kapacitet Europske unije pripremio da u nekom doglednom vremenu završi se taj proces proširenja Europske unije na sve zemlje kandidate koje su u ovom trenutku. Ono što je nekako možda najzanimljivije za Bosnu i Hercegovinu je ko će biti novi povjerenik za susjedstvo i proširenje. Ima li nekih informacija kome će pripasti ta pozicija? Pa ja uistinu nemam neke provjerene informacije, ali znam da je među zemljama članicama, odnosno onim zemljama koje žele da nominiraju i kandidiraju povjerenika za proširenje i susjedstvo, veliki interes od onih zemalja koje su u središnjoj Europi do zemalja jugoistoka Europe, pojedinih naših nedirektnih, ali jako bliskih zemalja i maltene susjeda. Pa evo, to ćemo vidjeti i vrlo skoro vidjeti kakav je taj sastav Europske komisije. U pravu ste. Do povjerenika za proširenje uistinu je i zanimljiva pozicija, pogotovo nama, a isto tako ta osoba može galvanizirati dosta pozitivnog i dobroga unutar Europske komisije, da ta tema proširenja uistinu ne bude samo tema u političkom kontekstu, nego da u stvarnom kontekstu Europska unija završi taj proces
sa svim zemljama koje žele postati zemlje članice Europske unije koje naravno ispunjavaju Maastrichtske i Kopenhaške kriterije. Šta bi bila najbolja opcija za našu zemlju? Iz koje zemlje da dođe novi povjerenik? Iz zemlje koja je u skupini prijatelja, ne samo Bosne i Hercegovine, nego procesa proširenja. Iz zemlje koja to ima iskustvo u kontekstu transformacijskog puta. Tako da neko ko ima iskustvo pregovaranja, neko ko ima iskustvo koje je još uvijek živo u institucionalnoj memoriji državnih službenika ili činovnika koji dolaze iz te zemlje, to su neki po meni osobno preduvjeti koji bi bili pozitivni i za Bosnu i Hercegovinu i za sve zemlje jugoistoka Europe. Da se još kratko osvrnemo na odgovornost domaćih političara kada je u pitanju EU put naše zemlje. Svjedoci smo da su državne institucije na ivici funkcioniranja od tog 21.3. prvo zbog političke krize, nametanja izmjena izbornog zakona. Evo, novu krizu bi mogla izazvati zamjena izaslanika u Državnom domu naroda. Očekujete li da će EU put naše zemlje možda potpuno biti zaustavljen? Pa u pravu ste, dosta izazova koji su obilježili ovo vrijeme i za nas, ali i na koje možemo skoro sa sigurnošću predvidjeti da će biti u vremenu ispred nas. Žao mi je, evo što ste spomenuli, da Dom naroda ne funkcionira zbog toga što bošnjački delegati malte ne blokiraju već evo par mjeseci rad toga doma, ali opet s druge strane pokazuje se da mogu se usvajati i odluke i zakoni i raditi se institucionalno na približavanju Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. Stoga ja sam uvijek optimista u tom kontekstu i na koncu ne bi se bavio ovim poslom da ne vjerujem dakle, da mi i smo i sposobni i spremni da jednom kada tu sinergiju pozitivnu pokažemo i dokažemo, kao što je to bila pokazana i dokazana u prvoj godini mandata Vijeća ministara pod vodstvom gospođe Krišto, kao što je to gospođa upravo von der Leyen definirala kao najbolja godina integracijska, da je moguće dakle, i u ovom vremenu ispred nas da sustignemo one koji su zajedno s nama u kontekstu pristupanja Europskoj uniji. Pored EU integracija, strateški cilj HDZ-a Bosne i Hercegovine, ali i većine stranaka iz federacije je i članstvo u NATO-u. Koliko je naša zemlja blizu ili daleko alijansi? Podjednako važan vanjsko-politički cilj, slažem se zajedno s vama, dakle možda čak i važniji u kontekstu one druge dimenzije koja NATO, koji je pored toga što je politički i naravno i vojni savez, pruža zemljama članicama, to je taj sigurnosni kišobran. Bosna i Hercegovina, što se tiče mene osobno, stranke kojoj pripadam i naroda kojim pripadam, je vanjsko-političko pitanje bez rezerve, dakle da mi moramo raditi korake ka punopravnom članstvu u Sjevernoatlantski savez NATO, ali da to mora biti bazirano na konsenzusu u Bosni i Hercegovini. Ono što je dobro, da institucionalno, kao što rekoh, opet surađujemo sa NATO-om i to je vrlo vidljivo. Imali smo posjet glavnog tajnika NATO-a, imali smo posjet Sjevernoatlantskog vijeća, to su stalni predstavnici zemalja članica u Briselu, dva dana su boravili u Bosni i Hercegovini. Ministarstvo vanjskih poslova i ovo vijeće ministara će u 10. mjesecu ove godine organizirati NATO partnerski simpozij 360, što je nakon samita NATO-a koji je nedavno bio u Washingtonu i na kojem je bio ministar vanjskih poslova gospodin Konaković kao predstavnik zemlje partnera NATO-a. Taj partnerski simpozij će biti organiziran u Bosni i Hercegovini u Sarajevu, što dovodi preko 50 što država, što organizacija koje su partneri NATO-a sa preko 250 sudionika.
Tako da i vidljivost suradnje, da i vidljivost našeg puta prema Sjevernoatlantskom savezu svakog dana je sve veća i veća. Ali činjenica je da je to pitanje o kojoj političke elite u Bosni i Hercegovini, barem one iz Federacije i Republike Srpske, imaju dijametralno suprotne stavove. Šta je sa radom povjerenstva za suradnju s NATO-om? Je li njegov rad blokiran? Zašto još nije poslan AMP u Brisel? Točno tako, dakle, kao što sam i sam rekao, pitanje članstva je pitanje koje nemamo konsenzus u Bosni i Hercegovini, ali to ne znači da mi koji vjerujemo u članstvo i oni koji su protiv ne možemo surađivati u kontekstu evo rada i povjerenstva za suradnju sa NATO-om, ali i u kontekstu ovih pozicija na kojima se nalazimo u institucijama Bosne i Hercegovine. Rad povjerenstva za suradnju sa NATO-om nije blokiran. Nedavno smo imali sjednicu što se tiče usvajanja ANP-a ili plana reformi, dakle, odnosno programa reformi za Bosnu i Hercegovinu i za 2023. i za 2024. godinu. Jednostavno, to je kolateral političkih odnosa unutar Bosne i Hercegovine, gdje moj zamjenik, konkretno zamjenik ministra obrane, gospodin Goganović, a moj zamjenik u povjerenstvu za suradnju sa NATO, nemamo suglasnost za slanje dokumenta koji je urađen, definiran i spreman je, uvjetno rečeno, za slanje nakon što se vijeće ministara o njemu odredi. Tako da, kao što rekoh, ne živimo u jednom zrakopraznom prostoru što se tiče političkih odnosa, tako da i taj dokument je kolateral političkih odnosa u Bosni i Hercegovini. I evo još za kraj danas iz Mostara sa konferencije Dijalog za budućnost upravo u organizaciji Ministarstva vanjskih poslova poslana je poruka da upravo dijalog nema alternativu. Očekujete li da će u budućnosti političari u Bosni i Hercegovini imati hrabrosti i volje da dijalog bude rješenje? Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego ta poruka je poslana za cijeli regiju jugoistoka Europe. Uistinu danas je bilo jako svečano i ponosno biti u Mostaru. Jedan skup koji je organiziran od strane Ministarstva vanjskih poslova, gdje nam se dosta kolega sa prostora jugoistoka Europe priključilo u slavljenju onoga što je bitan simbol mira, to je gradnja mostova, gradnja, dakle, odnosa kroz dijalog, kroz razgovor. Po meni ne postoji ni jedan drugi način nego da i unutar Bosne i Hercegovine kroz dijalog, empatiju, razumijevanje drugog i drugačijeg tražimo ono što nas ujedinjuje, odnosno ono što nas spaja i na tome inzistiramo. A ono što u ovom trenutku, eventualno gdje nemamo konsenzus ili dogovor, ostavimo po strani, pa onda kada vrijeme sazrije za to, bavimo se i tim pitanjem. Hvala vam, gospodine Brkiću, na vašem vremenu i što ste govorili za Federalnu televiziju. Hvala vama i svako vam dobro. Kao što smo rekli i na početku dnevnika, na današnji dan prije 20 godina Mostaru je vraćen njegov najveći simbol, Stari most. U njegovoj obnovi sudjelovalo je nekoliko država, a Svjetska banka kao najveći donator. Stoga je simbolično na današnji dan potpisana Mostarska izjava za budućnost. Ona je jamstvo zemalja potpisnica da će se raditi na prosperitetu ovog kraja i regije. Mostar je bio mjesto političkih okupljanja i dijaloga kako domaćih političara, tako i gostiju iz regije i svijeta. Konferencija Dijalog za budućnost koju je organizovalo Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine bila je prilika da se na simboličan način oda priznanje Starom mostu kao simbolu povezivanja, multikulturizma i mirnog suživota. Da bi se u ovoj zemlji pravili kompromisi, zato treba hrabrost. Gledajući našu istoriju, postoji mnogo tačaka oko kojih se nećemo ili nikada nećemo složiti, ali gledajući u budućnost vidimo dosta zajedničkih imenitelja koji moraju biti fokus ove generacije. Važno je posebno iz Mostara poslati poruku saradnje i dijaloga. Tu poruku saradnje i dijaloga upućujemo Bosni i Hercegovini i cijeloj regiji. Vjerujem da smo svi svjesni
kako nama istorija treba pomoći da kroz dijalog i bolje razumijevanje prošlosti gradimo bolju budućnost, a ne da prošlost kreira talačku krizu za našu svakodnevnicu zbog koje gubimo najvrijednije, a to je naš ljudski kapital. Jer kako ističe, dijalog nema alternativu, stoga je upućen poziv zemljama regiona da se zajedničkim snagama gradi mir i ostvari ravnopravna međudržavna saradnja. Put ka tome je otvaranje pristupnih pregovora i sa Evropskom unijom, poručeno je. BH je na tom putu posljednje dvije godine uradila veliki posao, kazao je bivši predsjednik Slovenije Borut Pahor. Evropska unija će biti spremna za proširenje 2030. Ja mislim da bi to trebao biti neki pogotovo formalni stav Evropske unije, ne samo predsjednik Evropskog vijeća. Dijalog za budućnost, kako kaže i ime današnje konferencije, treba biti zajednički motiv da zajedno radimo na rješavanju izazova koji su pred nama. Samo zajedno možemo graditi Evropsku Bosnu i Hercegovinu. Upravo je ova jubilarna godišnjica obnove mosta bila prilika da se iz Mostara pošalje snažna poruka na gradnji bolje budućnosti za sve građane ove države. U izgradnji ovog UNESCO-ovog spomenika kulture sudjelovalo je više zemalja, od kojih je Hrvatska uz Tursku dala snažnu podršku. Hrvatska ovdje snažno bila angažirana tada prije 20 godina financijski, jer smo bili jedna od 5 zemalja donatora. Prije 20 godina svjedočili smo ponovnom rođenju ovog historijski značajnog mosta. U pitanju je remek djelo osmanske arhitekture prepoznat kroz historijsku i kulturnu važnost ovog mosta. Stari most je most. Ali on nije samo most, on je puno više od toga. On ne povezuje samo dvije obale rijeke Neretve. On također spaja brojne zajednice. Bošnjaka, Hrvata, Srba, muslimana, židova, katolika i pravoslavnih kršćana. Događaju su prisustvali i predstavnici Svjetske banke, koji su tada prvi put odobrili kredit za kulturnu baštinu i to iznos od 4 miliona dolara. Ministri vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i Albanije, zamjenik ministara vanjskih poslova Turske te ambasador Slovenije u Bosni i Hercegovini potpisali su na kraju konferencije Mostarsku izjavu za budućnost, što je dokument, kako su kazali, koji će promovisati razvoj Bosne i Hercegovine i regije. A u povodu 20. obljetnice obnove Starog mosta u Mostaru, naša Rosanda Zovko danas je razgovarala sa Salemom Marićem, predsjednikom organizacijskog odbora manifestacije 20. obljetnice završetka obnove Starog mosta. Gospodine Mariću, 23. je srpnja, to je datum koji je zlatnim slovima piše povijest ovoga grada. Kakve taj datum emocije budi u vašem srcu, posebice ako se sjetite 23.7.2004. godine? Pa rekao sam kao i svakom Mostarcu ko se sjeća 23. jula 2004. godine i svih onih dana prije već što smo otvorili obnovljeni Stari most, to su bile posebne emocije i sa nestrpljenjem se očekivao taj trenutak, znači ponovog otvaranja i obnove Starog mosta. I evo, zaista od obnove od 2004. godine do danas, mislim da Stari most i namjera svih onih koji su učestvovali u obnovi Starog mosta, da se polako ispunjava, da ovo bude most zajedništva, prijateljstva, ljubavi, povezivanja naroda, građana, svi, znači da on ima svoju funkciju, svjedoci ste i danas, i da su prepune kako ulice grada Mostara, stare gradske jezgre, tako i Stari most, sve je puno turista, svake godine imamo sve veći i veći broj i sve više i više se osjeti ljubav na ovom mostu. Upravo sam to htjela pitati. 20 godina poslije, gdje smo danas? Jesmo li nakon obnove mosta i mostova i grada uspjeli poraditi na obnovi i međuljudskih odnosa? Ima li tu još prostora za napredak? Uvijek ima prostora za napredak. Ja lično i ovaj saziv gradskog vijeća i gradonačelnik Kordić i njegova gradska uprava, znači učinili smo puno u ove 4 godine i sigurno smo doprinijeli puno ovom zajedništvu. Ujedinili smo gradska preduzeća u potpunosti, znači ojačali gradska preduzeća. Administracija je davno bila ujedinjena, znači sve ide ka pravim integracijama i istinskim integracijama u gradu Mostaru. Formirali smo turističku zajednicu. Mislim da zaista jedna
pozitivna priča, iako se Mostar nekad smatrao gradom slučajem, 8 godina bez gradskog vijeća grada Mostara, da ove 4 godine ovaj mandat smo iskoristili na najbolji način. Naravno da je moglo i više i bolje, imamo i sredstava, ali nekad je tu i administracija, malo i naši kruti zakoni koji ne dozvoljavaju baš tako brzo realizaciju nekih projekata koje bi mi htjeli. U Mostaru se ponekad i teško dogovoriti oko nekih stvari, a postojala je jedna inicijativa vaša, čini mi se, da upravo današnji datum bude dan grada Mostara. Da, i mislim da je to jedan datum koji ne bi trebao nikome smetati, da bi on trebao biti jedan uputa, jedan putokaz gradu Mostaru u budućnosti, znači da od 23. 7. evo da kažemo 2004. godine idu neka bolja vremena, ova poruka zajedništva, da ona baš s tim datumom može biti uvezana i ona da ima jednu strašnu poruku, znači dobro, iako smo imali nekakvih problema, jeli, i u komunikaciji, imali smo tu agresiju, imali smo te sukobe međusobne, daj da krenemo iznova sa jednom novom željom, novom vjerom u bolju budućnost i naravno da ona postoji i ona mora biti. I ja mislim da će ipak se shvatiti pored toliko prijedloga, od nekih prijedloga najvrućeg dana, ovo je ipak istorijski dan za grad Mostar. Svjedoci smo i današnje konferencije koja je bila da je čitav svijet, faktički i danas, veliki broj ambasadora, Svjetske banke, UNESCO-a, ISIK-e, znači Aga Khan-a, svi su tu. Mostar je ponovo u žiži interesovanja, a to je 23. 7. Spomenuli ste ovu međunarodnu konferenciju Mostar 2024. koja također upravo nosi naziv Dijalog za budućnost, je li tako? Evo, koji su neki zaključci ove konferencije? A evo, upravo sam bio na toj konferenciji i ono što me posebno impresioniralo je taj nivo konferencije koji je bio, gdje su bili ministri vanjskih poslova susjednih zemalja iz okruženja i veliki broj ambasada i evo predstavnika međunarodnih institucija. Znači, i ta poruka mira i poruka suživota iz grada Mostara i poruka da ovo treba biti tradicionalna konferencija, znači gdje smo imali i 2 odvojena panela. Znači, a posebno ovaj na kojem sam i učestvovao, ticao se upravo starog dijela grada, obnove starog dijela grada i tu smo imali dobre zaključke. Panel je vodio premijer Nermin Nikšić, u stvari on je dao zaključke na kraju, a moderirao je Siniša Šešum iz UNESCO-a. Zaista danas mogu biti sretan, zadovoljan sa onim što se dešavalo u gradu Mostaru od konferencije, pa evo nadam se i ovog našeg završnog čina, ove svečanosti i ovog koncerta. Evo, spomenuli ste i predstavnike UNESCO-a, a ove godine obilježavamo, je li tako, 19 godina od kad je Stari Most uvršten na taj značajan popis. Postoji također još jedna inicijativa, a to da mostarski skokovi uđu u UNESCO-vu, je li, nematerijalnu kulturnu baštinu. Koliko ćete vi to podržati, tu inicijativu? A skokovi su nam uskoro u iduću nedjelju. Da, skokovi su u 28. Mi smo već podržali tu inicijativu i naravno da ću ja, a siguran sam i gradska uprava, gradonačelnik, podržati maksimalno, jer to bi bio, ja mislim, jedinstven primjer u svijetu da u UNESCO uđemo i sa Starim mostom, a i sa ovom nematerijalnom kulturnom baštinom, znači skokovima sa Starog mosta, i da to naši Mostari, naši skakači zaslužuju i da na taj način čuvamo tu tradiciju, a to bi zaista bilo nešto ono što bi vrijedilo ponovo proslaviti, isto kao i otvaranje Starog mosta u Mostaru. Obilježavanje ovog značajnog jubileja, 20 godina od otvaranja obnovljenog Starog mosta, je trajalo zapravo danima. Bilo je tu niz različitih aktivnosti, arhitektonskih radionica, predstavljanja knjiga i svega ostaloga. Evo, spomenuli ste danas i međunarodnu konferenciju. Koliko je to sve bilo izazovno organizirati s obzirom na veliki broj sudionika i na večerašnji koncert Harija Varašanovića? Zaista izazovno. Meni je to bilo prvi put da budem predsjednik ovako jednog organizacijnog odbora, ali ekipa koja je radila sa mnom, uglavnom su to vijećnici i iz gradske uprave, ljudi znači iz ureda gradonačelnika, zaista ovom prilikom im se želi zahvaliti, kao i ova ekipa koja je preuzela na sebe odgovornost oko organizacije koncerta. Jedna sinhronizovana, tako da kažem, aktivnost od gradske uprave, gradskog vijeća i od trećih lica koja su bila uključeni u ovo. Znači, bilo je puno izazova. Evo, kako ste rekli, i ova workshop škola arhitekture koja je trajala 7 dana. Znači, imali smo i
ovu konferenciju, sinoćnju večeru mira. Znači, baš ono, Mostar je bio ovih dana top tema u svim medijima u regiji, pozitivna tema. Naravno, i to je posebno, treba istaći, ovo je pozitivna tema i nadam se da će mi još dugo i dugo ostati samo pozitivni. Hvala vam na ovim riječima, gospodine Mariću, i hvala što ste govorili za Dnevnik 3 federalne televizije. Hvala vama i svako dobro. U Sarajevu je nakon duge i teške bolesti u 77. godini preminuo akademik Žarko Papić. Rođen je 1947. u Sarajevu, završio ekonomski fakultet u Beogradu gdje je magistrirao i doktorirao. Radio je kao asistent, savjetnik, ministar, veleposlanik, a do svoje smrti obnašao je funkciju direktora nevladine organizacije Inicijativa za bolju i humaniju inkluziju. Objavio je nekoliko desetaka knjiga, članaka i studija te predavao na brojnim međunarodnim konferencijama. Bio je dopredsjednik Internacionalne akademije nauka i umjetnosti. Dobitnik je brojnih značajnih priznanja. Smrću Žarka Papića gubimo jednog intelektualca koji je imao vrlo snažnu kritičku misao, zatim je imao širok naučni opus, bavio se fenomenima društvenog razvoja Bosne i Hercegovine, bio je veliki poznavalac historijskog bića i razvoja države Bosne i Hercegovine. U Sarajevu je preminuo dugogodišnji TV kamerman Mladen Mičević Mičko. Mičević je počeo raditi davnih 70. godina prošlog stoljeća na tadašnjoj televiziji Sarajevo. Sudjelovao je u svim najvažnijim projektima naše kuće. Kolege ga pamte kao izuzetnog profesionalca, dobrog prijatelja i kolegu. Sjećat ćemo ga se s poštovanjem. Sahrana će biti obavljena u petak, 26.7. u 12.15. na gradskom groblju Bare. Za kraj dnevnika i prognoza vremena, sutra u Bosni pretežno oblačno, vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tijekom poslijepodneva uz smanjenje na oblake padaline postupno prestaju. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Poslijepodne su mogući lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 18 do 24, na jugu do 28, dnevna od 24 do 30, na jugu do 35 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.